Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Kigo. I u tijeku današnjega dana možete vidjeti mnoge zanimljivosti u našoj emisiji. Naime, posjetili smo Platak gdje smo provjerili kako radi jedan ratrag i što je uopće bitno u tom stroju. Zatim bili smo na Bjelolasici, to je poznati Hrvatski olimpijski centar. Bili smo također i s kolegama koji su se uputili u Ande, a bit će tu i još ponešto iznenađenja. Evo pogledajte našu današnju emisiju i krećemo prvo sa Bjelolasicom. Poštovani gledatelji našega Kiga, kao što vidite nalazimo se na snijegu, hladno nam svakako je. Došli smo naravno skroz do Bjelolasice sa posebnim jednim šoferom koji vozi ovaj auto bez lanaca. Pa srdačan pozdrav, dobrodošli u našu emisiju. Kako to da nemate lance? 4x4 ovo je vožnja. Ovo je znači maksimalna sigurnost 4x4? Ja bez ima, sve ima. A koliko je to konjskih snaga? Jedna konjska snaga. Jedna konjska snaga. I kako se zove konj? Lenka. Lenka, znači ženka. Vidimo da Lenka onako je malo živahna, voli ona... Mlada je kobila. Koliko ima godina? 3 godine. 3 godine. Dobro, ovo tu na čemu smo sada, kako se to zove? Fijaker. A to je znači fijaker, a vi imate i saonice? Da. Znači jedno i drugo sve po potrebi gosta? Da. Dobro, odlično. A sad nešto malo više i o samoj ostaloj ponudi, inače ovdje na Bjelolasici ćemo čuti i sa našom sljedećom gošćom koja nas je ovdje dočekala. Pa evo, hvala vam lijepa na dočeku, lijepo smo se provozali, nismo se smrzli, dobro je? Pa nismo, za sada još nismo, vidjet ćemo kako će nam biti kasnije. Dobro, evo ovdje smo u prekrasnom centru Bjelolasice, inače mnogi ljudi koji su već bili ovdje su naravno jako zadovoljni vašom ponudom, a što reći onima koji nisu još ovdje bili? Pa evo, prije svega lijepi pozdrav svim gledateljima vaše emisije i dobrodošli u naš Hrvatski olimpijski centar Bjelolasica, odnosno u samo turističko naselje. Turističko naselje Bjelolasica smješteno je na 620 metara nadmorske visine u prostranoj kotlini gdje se miješaju planinska i mediteranska klima. Udaljeno je 27 km od grada Ogulina, cirka 100 km od grada Zagreba i grada Rijeke, te cirka 250 km od grada Splita. Također bi htjeli istaknuti i blizinu mora, svega 60 km, čime je turističko naselje Bjelolasica i dodatni sadržaj turističkim destinacijama na obližnjem Jadranu. Recimo nešto malo i o ovim samim skijalištima. Koliko staza sve skupa ima kada su u punom jeku, recimo kad ima snijega baš dovoljno? Znači, skijalište Bjelolasica raspolaže sa 6 skijaških staza ukupne dužine od 10 km. Skijalište obslužuju 3 dvosjedne žičare i 3 skijaške vučnice, a kapacitet skijališta je 2000 do 2500 skijaša i ostalih gostiju dnevno. Znači, pored skijališta Bjelolasica također bi spomenuli malo skijalište i sanjkalište Tintilinić koje se nalazi u neposrednoj blizini turističkog naselja, znači u samom podnožju na 620 metara nadmorske visine, koje je vrlo pogodno za skijaše početnike, djecu i sve one koji se boje velikih visina. Na skijalištu i sanjkalištu Tintilinić odvija se i škola skijanja kao i razni animacijski programi poput noćnog sanjkanja i skijanja. I evo sada, poštovani gledatelji, nalazimo se ovdje, ovo možemo nazvati kao međustanica, ali tako? Tako je. Nalazimo se znači na 1100 metara nadmorske visine gdje se tu pored nas nalazi i restoran međustanica kojeg smo već spomenuli, u kojem se možete malo ugrijati na kuhanom vinu i nešto fino pojesti možda. Odlično, vidimo tu je ratrak, evo ga iza nas i vidimo veliki broj ljudi koji radi u cijelom ovom centru Bjelolasice. Uglavnom su većina njih iz Ogulina, ili? Pa ima zaposlenih znači iz Ogulina i iz ovog mjesta ovdje, Jasenka, odnosno Vrela, u kojem je turističko naselje i smješteno. Dečki su jako vrijedni, evo sređivaju staze i nadam se da će svima biti jako lijepo. Odlično. Znači, kuhinju smo rekli da je jako dobra, nešto malo o kuhinje ćemo čuti i dolje, naravno, u samome središtu. Ko je šef kuhinje? Šef kuhinje je gospodin Nenad Salope koji kuha jako fino.
I evo, poštovani gledatelji, sada nakon dobrog skijanja na Bjelolasici nalazimo se ovdje i u samom središtu najvažnijeg događanja, to je naravno kuhinja. Inače, za kuhinju ovdje govore da je fantastična. Mislim, jedna od najčudnijih stvari svakako što inače ne možete pojesti doma, to je ovaj krasan gulaš i to gulaš od medvjeda. To sad stvarno nismo znali od kakvog je to medvjeda gulaš i je li taj medvjed kod nas uhvaćen? Taj gulaš je od medvjeda koji je uhvaćen ovdje ove jeseni na prostorima ovih šumarije, a inače to je naš poznati specijalitet. Mi imamo sušeni but od medvjeda, špikujemo medvjeda, pravimo gulaš od medvjeda. Većinom nam je hrana, baza je divljač za specijalitete, a ostalo pripremamo hranu od dječjih vrtića pa sve do gostiju, recimo visokih VIP gostiju i tako. Odlično. Inače, medvjed to je stvarno zanimljivo. To nismo nikad... Je to inače duže kuha nego svinjetina ili ne? Ne, on se kuha možda kao junetina 2,5 sata. Ali je izuzetno je kvalitetan i fin. Nahvalili su vas u biti gosti da je to jako, jako dobro. Je, on je poseban. Vidimo, ima ovdje i kupus. Da li je to ogulinski kupus ili je negdje iz Čakovca? Kakav Čakovac? Naš kupus je najpoznatiji u svijetu. Imate ga čak i u New Yorku, u Njemačkoj, gdje god želite. To je ogulinski kupus koji mi pripremamo na poseban naš način, koji će ostati ovaj put tajna, jer tu ne želimo dati dalje. I tu imamo i graha, koji je svaki dan na meniju. Grah, kobasice, vratina, to obavezno dajemo, kiseli kupus obavezno dajemo. Divljač je 2-3 puta tjedno, a ostala jela su iz pansionskog asortimana. I ono što je nama bilo posebno zanimljivo još da vidjeti, evo tu se nalazi jedna marmelada, u biti od brusnice je također nešto slatko i s čime to ide? Ona se poslužuje uz medvjeda i uz divljač, jer tamo paše okus slatkosti i ovog kiselkasto jakog, onako malo šarf. I što je vaš favorit na kraju, što vi najviše volite jesti, vi osobno, baš od doma do evo na poslu? Evo, kod kuće najviše volim jesti štuku, jer sam inače ribolovac, strastveni, luđak, a na poslu volim jesti medvjeda i jela od divljača. I evo sada, poštovani gledatelji, kao što vidite, nalazimo se sa još jednim posebnim gostom ovdje i to gospodinom koji je došao ovdje raditi izravno iz Francuske. Ono što on posebno nudi, a to su saonice sa psima koji se nalaze ovdje iza nas, vidite koliko ih ima. A sada ćemo nešto malo razgovarati sa gospodinem koji je već ovdje gotovo cijelu sezonu. Dobar vam dan i dobrodošli u našu emisiju. Vi dolazite iz Francuske? Da, sa zapadne obale Francuske. Radite s nečim vrlo zanimljivim. Ovdje u Hrvatskoj to je vuča sa sjevernim psima. Tako je, imamo sjeverne pse koji vas mogu vući u razgledavanje vaše prelijepe države. Radite sa mnogim turistima u Bjelolasici. Nadamo se da će biti puno gostiju, ali ove godine je bilo manje snijega. Sada je konačno sve u redu i u Olimpijskom centru imamo i školu za vožnju i lijepe vožnje po planinama. Vi ste ovdje prvi puta ove godine u Hrvatskoj? Ne, ovo je moj 7. put u Hrvatskoj. Koliko imate pasa? 24. Vi govorite također i malo hrvatski. Mi se trudimo, ali vaš jezik je jako, jako težak za nas. Ok. Devant. Ok.